Vi ste uz SBS Creation. Za još odličnih priča, sbs.au/creation. Hrvatska je odala počast žrtvama Vukovara i Škabrnje. Ovogodišnja kolona sjećanja prošla je bez podjela i političkih poruka. Predao se Novica Petrač za bratom Nikicom i ocem Hrvojem, još uvijek je izdana tjeralica. Hrvatska nogometna vrsta remizirala je s Portugalom i izborila je četvrtfinale Lige nacija. Iz Zagreba se za SBS javlja Siniša Bogdanić. Deseci tisuća građana iz cijele hrvatske dijaspore prošli su u koloni sjećanja ulicama grada Vukovara kako bi pokazali da događanja 18. studenog 1991. kada je slomljena obrana tog grada u agresiji bivše Jugoslavenske narodne armije i srpskih paravojnih postrojbi nisu zaboravljena. Baš kao ni ljudske žrtve tijekom tromjesečne okupacije grada, ali i nakon njegova pada. Naime, tijekom agresije u Vukovaru je po podacima Hrvatskog sanitetskog stožera do 19. studenog poginulo 450 branitelja i 1350 civila, od toga 86 djece. Bez jednog ili oba roditelja ostalo je 858 djece, ranjeno je više od 2500 ljudi. Mnogi su zatočeni i odvedeni u neki od srpskih koncentracijskih logora, a nakon okupacije bila je nepoznata sudbina 2630 osoba. Kolonu sjećanja ove godine predvodilo je više od 2600 mladih od u majice s imenima stradalih na vukovarskom bojištu, te vukovarski branitelji zajedno s članovima obitelji poginulih, nestalih, ubijenih, nasilno odvedenih i umrlih branitelja na čelu s pripadnicima hrvatske policije koji su branili Vukovar. U koloni je bio cijeli državni vrh, no bez predsjednika Zorana Milanovića koji je odao počast žrtvama u Škabrnji. Umjesto njega u koloni je bio predstojnik njegova ureda Orsat Miljanić koji nije davao izjave za medije. Premijer Andrej Plenković i predsjednik Sabora Gordan Jandroković. 33 godine nakon velike tragedije za Vukovar, za Vukovarce, za hrvatske branitelje, za cijelu Hrvatsku. Ponovno smo zajedno ovdje kako bismo obilježili najveći trenutak u Domovinskom ratu, simbol obrane slobode, obrane Hrvatske. Još jednom iskazali pijetet prema svima onima koji su dali svoje živote za slobodu Hrvatske. Osobito onima ovdje u gradu heroju. Trebamo zaista inzistirati da se tih dana sjećamo zauvijek, da mladi naraštaji shvate što se je ovdje događalo, jer mnogo je onih koji bi željeli izmijeniti istinu o Domovinskom ratu. Ove godine obilježavanje Dana sjećanja prošlo je bez napetosti između gradske vlasti i vlade, budući da su gradonačelnik Vukovara Ivan Penava i njegov Domovinski pokret nakon parlamentarnih izbora postali dio vladajuće koalicije. U koloni su dakako bili predsjednički kandidati. Evo što su rekli nezavisna Marija Selak Raspudić, HDZ-ov kandidat Dragan Primorac, Mostov Miro Bulj te Ivana Kekin iz stranke Možemo za javnu televiziju. Hvala vam što ste nam omogućili slobodnu Hrvatsku. To je sve što danas mogu reći. To su trenuci gdje vam se izmiješa sve u vama. I to što ste Hrvat, i to što ste i znanstvenik koji na tome radio, i to što ste čovjek koji želi budućnost i Vukovara u Hrvatsku. Žrtva Vukovara mora biti zalog za budućnost, pošteniju i pravedniju Hrvatsku. I ovdje se osjeća žrtva, krv do neba. Važno je na ovaj dan sjetiti se i onih koji su nestali, za koje i danas ne znamo gdje su, jer istina je ono na čem možemo graditi mir i budućnost. I u tom smislu i danas smo tu da i na to podsjećam. Kao što smo već rekli, u Škabrnji je obilježena 33. godišnjica pokolja u kojem su 18. studenog 1991. ubijena 43 mještanina, od toga 15 branitelja. Ukupno je u Škabrnji do kraja rata poginulo 86 civila i branitelja. Napad je predvodio ratni zločinac Ratko Mladić, a za pokolj nevinih do danas nitko nije odgovarao. Naime, Mladić služi kaznu samo zbog genocida u Srebrenici i ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Hrvatskim vlastima predao se Novica Petrač, jedan od osumnjičenih u slučaju Beroš. Njegov odvjetnik Fran Olujić potvrdio je da se dobrovoljno vratio u Hrvatsku nakon što je doznao za istragu u kojoj su uhićeni ministar zdravstva Vili Beroš, poduzetnik i trgovac medicinskom opremom Saša Pozdar, ravnatelj klinike za dječje bolesti Goran Rojić i Tomo Pavić, voditelj ispostave Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje u Krapini. Tereti ih se za zločinačko udruživanje kako bi hrvatskim bolnicama prodavali vrijednu opremu,
koja je bila višestruko preplaćivana, ali i za uzimanje mita. Kao što smo jučer javili, sumnjiče se i kontroverzni poduzetnik Hrvoje Petrač, kojem zatvorske rešetke nisu strane i za kojeg se neslužbeno tvrdi da je glava korupcijske hobotnice, te njegovi sinovi Nikica i Novica, no sva trojica bila su nedostupna hrvatskom pravosuđu. Dakle, kao što smo najavili pred 48 sati, moj klijent Novica Petrač se predao policijskim službenicima, te se, ako već ne sada, a onda u vrlo kratkom roku, će se nalaziti u Remetincu, s obzirom da je protiv njega rješenjem Županijskog suda u Zagrebu određen istražni zatvor. U trenutku kada je ova akcija započeta, on se nije nalazio na području Republike Hrvatske. Čim je čuo za ova događanja, s obzirom da nema nikakvog razloga biti u bijegu, niti se na bilo koji način skrivati od organa progona, nema ništa za sakriti, on se odlučio dragovoljno pojaviti, što je danas i učinio, kao što smo to i najavili. Dakle, ono za što se on tereti u spisu europskog tužitelja je sudjelovanje, odnosno članstvo u zločinačkom udruženju i davanje mita. On se naravno ne osjeća krivim, te to je jedan od razloga što je došao u Republiku Hrvatsku kako bi iznio svoju obranu, u kojoj će poreći ono što mu se u ovom trenutku stavlja na teret, odnosno za što ga se sumnjiči. Dakle, moj klijent ne poznaje gospodina Beroša, nikad s njim nije bio niti u posrednom, niti u neposrednom kontaktu. Novica Petrač će odgovarati na sva pitanja koja će mu se postaviti, kaže odvjetnik Fran Olović, no o drugim članovima obitelji Petrač ne želi govoriti. Hoće li se i otac Hrvoje i brat Nikica predati hrvatskim vlastima? Ne znam, nisam ovlašten govoriti u njihovo ime i ne znam gdje se nalaze. Ono što je posebno zanimljivo u ovom slučaju je da se oko njega vode dvije istrage. Jednu vodi USKOK, a drugu Ured europskog javnog tužitelja, ali s različitim fokusima. USKOK sumnjiči bivšeg ministra Vilija Beroša, Sašu Pozdera i Krešimira Rotima za koruptivne aktivnosti bez primanja mita, a europsko tužiteljstvo tvrdi da je sada već bivši ministar Beroš primio mito u iznosu od 75.000 eura. Sličan konflikt postoji i u ulozi ravnatelja klinike za dječje bolesti Gorana Rojića, koji je u jednoj istrazi svjedok, a u drugoj osumnjičenik. Tko će na koncu dobiti slučaj, točnije tko je za njega nadležan, treba odlučiti glavni državni odvjetnik Ivan Turudić. Ministar unutarnjih poslova i potpredsjednik vlade Davor Božinović izjavio je da su optužbe koje institucije stavljaju na teret bivšem ministru zdravstva Berošu vrlo ozbiljne. A što se tiče akcije oporbe oko pokretanja opoziva vlade, ocijenio je da je to zadaća svake oporbe. Upitan misli li da su osumnjičeni poduzetni Hrvoje Petrač i njegovi sinovi Novica i Nikica imali dojavu o akciji, s obzirom da su u trenutku uhićenja većine aktera ove priče bili nedostupni, Božinović je odgovorio da ne zna i da ne može o tome govoriti s obzirom na to da je proces tajan. I za kraj kažemo da je hrvatska nogometna reprezentacija na Poljudu odigrala 1-1 s Portugalom i tako si je osigurala nastup u četvrtfinalu Lige nacija. Među najboljih 8 Hrvatska je prošla kao drugoplasirana u grupi s 8 osvojenih bodova iz 6 utakmica, a mogući protivnici u idućoj fazi natjecanja su joj Francuska, Njemačka i Španjolska. Prvo poluvrijeme hrvatska vrsta je gubila, a u drugoj je na 1-1 poravnao Joško Gvardiol. Da je ostalo 1-0 za Portugal, Škotska bi završila na drugom mjestu i izborila bi mjesto u četvrtfinalu. Toliko u ovom pregledu aktualnosti iz Hrvatske. Želite čuti još ovakvih tema? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili gdje god vi nalazite podcaste.